kako da donesemo odluku, a da budemo na Božijem putu, da znamo da je to volja Božja? Pa evo vidite, to je lako poznati ako budemo se poslužili evanđelskim jezikom. Kaže Gospod, ja sam istina, put i život. I dok to usvojimo, uvažimo, smjestimo u svoju svijest i savjest, mi smo na putu koji je po volji Božje. I sam naš pesnik Aleksa Santić je govorio ljudima, pa braćo i prijatelji, put je naš put Bogu čovjeka. Pa je izniklo u njemu na osjećanje kad bio sa neki sele iz Hercegovine, ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati kao ovo ovdje. Teško je tamo gdje brata nema, gdje svoga nije. To znači teško je tamo gdje vidite kao da se ljutite na ovu zemlju, a Bog je ovdje. Možda nije na toj visokoj plani Hercegovačkoj, ali je u vašim dušama, vašom srcu, vašom svijesti. Ne idite daleko. Zašto? Pa zato što nećete bolje naći. Bog je sve dobro, sve savršeno. Ako su vaši prađedovi ovdje nalaze pomalo hleba i soli, nemojte žuriti, idete daleko. Polako, sačekajte. To je put, što vi kažete, da li ispravi je to put. Zato što se tu čovjek nauči i postiti, Bogu moliti, praštati, trpiti, vjerovati i nadati se. A to je snaga duha. I po tome se zna da se na put pravom. A ako se desi drugčije, misli useljavaju iz strane i ne uvažava i nema drugog puta. Put je onaj koji je rečen evanđelskim jezikom, ja sam put, istine, život. Znači, ako to ne uvažimo, drugog puta nema drugog života, nema druge istine. On je to onaj koji jeste, koji bješe i koji će doći i neće zakasniti da sudi živima i mrtvima, čije carstvo neće biti kraja. To je učenje Svete Saborne apostolske crkve, čija je glava Gospod Isus Hristos.